Petersenovu grupaciju snaga na Klisu sve više muči opskrba. Hrane još koliko toliko ima, između ostaloga zato jer su tovarni konji završili kao meso za vojnike. No granatiranje je oštetilo stare bunare, pa je glavni problem žeći. Transportni avioni svakodnevno bacaju pomoć, ali zbog male širine opkoljenog područja i nepreciznosti dostave padobranima, malo toga završava u njemačkim rukama. Poseban udarac posadi tvrđave je eksplozija skladišta streljiva uzrokovana partizanskom topničkom vatrom. Situacija po procjeni njemačkog višeg zapovjedništva postaje toliko kritična da nude Petersonu opciju proboja i povlačenja iz partizanskog obruča. On to odbija i ostaje na zauzetim položajima. Razvoj događaja pokazuje da je Peterson bio u pravu iz dva razloga. Prvo, brojčano jake snage na Klisu, oslonjene na čvrstu i nepristupačnu tvrđavu, nikada nisu bile u opasnosti da ih partizani odlučujućim napadom pregaze, koliko god da je logistička situacija bila neugodna, a partizansko topništvo smrtonosno. Drugo, nastavak kontrole nad Klisom daje Njemcima veliku taktičku prednost. Jake partizanske snage, uključujući 1. i 4. dalmatinsku brigadu i značajno topništvo, vezane su u opsadi tog položaja jer partizani ne mogu ignorirati direktnu opasnost za Split. Sa tvrđave Njemci nadziru komunikaciju prema unutrašnjosti i jako otežavaju slanje novih dobrovoljaca i zaplenjenog materijala iz grada na druge sektore bitke. Najzad, Klis je u njemačkim rukama odličan početni položaj za napad na Split, jednako kao što bi u partizanskim rukama bio dobro mjesto da se taj napad za koji dan uspori. Petersonova odlučnost pri zauzimanju tvrđave i upornost u njenoj obrani dala mu je kontrolu nad vitalnom točkom bitke. Sada mu još samo ostaje čekati da se glavne njemačke snage probiju do njega. Dicmo je pozicija gdje su Njemci nesumnjivo u najtežoj situaciji. Surov krški teren oko njih je bezvodan, a eksplozije mina iz partizanskih bacača na njemu stvaraju ubojite kamene gelere. Gubici rastu iz dana u dan. Ranjen je ministar Edo Bulat i 5 njegovih suradnika, a zajedno provode dobar dio vremena skrivajući se od partizanske vatre pod malim seoskim mostom. Ipak, bojna SS pješaštva utvrđena u kamenim kućama Butiga pokazuje se previše krupnim zalogajem za partizane koji ih drže u obruču. Posljednji odlučujući napad trebao se dogoditi u noći sa 21. na 22. rujna. Očekivalo se pojačanje iz 1. proletarske divizije i 6 tenkova. Proletari se nisu pojavili jer su u zadnji čas dobili druge zadatke. Tenkovi su nejasan element ove priče. Navodno se nalaze u Krušovu, selu 4 km jugoistočno od Dicma. Spominje ih se u više partizanskih zapovjedništava, uglavnom kada u svojim planovima računaju na njihovu pomoć. Ali nema pouzdanih podataka o tome tko im zapovjeda, tko su posade, pa čak ni o kojem je tipu tenkova riječ. Ono što je sigurno je da se nisu pojavili u Dicmu. Bez očekivanih pojačanja napad propada, a partizani i Njemci još neko vrijeme ostaju u pat poziciji. Napad na Sinj je težište partizanskog plana za bitku na splitskom području, no stalno trpi teškoće i odgode. Plan predviđa koncentrirani napad 5 brigada. Nekoliko sati prije početka na početne položaje izbijaju svega 3 brigade. Ostale 2 su spriječene borbom sa Njemcima na drugim sektorima. Pritisak Njemaca sa vanjskog prstena, zapadno, sjeverno i istočno od Sinja stalno raste. To znači da će i postrojbe koje su prispjele za napad morati budno pratiti što im se događa iza leđa i odvojiti dio snaga za vanjsko osiguranje. Operacija se odvija pod zapovjedništvom štaba 1. proletarske divizije. U napadu trebaju sudjelovati tenkovi, isti oni na koje se uzaludno čekalo kod Dicma. Računa se da će i podršku pružiti nedavno zapljenjeni topovi iz Splita sa znatnom količinom granata. No niko ne zna gdje se nalaze. Aleksej Garvičenko, iskusni topnik određen za njihovog zapovjednika, kreće sa suradnicima prema Splitu i Kaštelima kako bi ih sam pronašao. Naljučen nedostacima u organizaciji ostavio je ironičnu poruku. Otišli smo u Split na grožđe i kupanje. Zadatak koji očekuje partizane je krajnje ambiciozan. Obrana pod SS zapovjednikom Dičom broji oko 600 Njemaca i 400 Ustaša sa 5 različitih topova. Grad je dobro utvrđen bunkerima i bodljikavom žicom, zahvaljujući dvogodišnjim talijanskim naporima, a čvrste gradske zgrade sjajna su obrana protiv lako naoružanih partizana. Napad je izvršen u noći sa 22. na 23. rujna. 3. krajiška proletarska brigada napada grad sa juga, a 6. krajiška brigada sa sjevera. Učestvuju i lokalni partizani. 10. krajiška brigada je planom stavljena u priču, sa namjerom da se angažira u ključnom momentu bitke. Nedovoljno jake partizanske snage uspijevaju prodrijeti u vanjske dijelove grada, ali ne zauzimaju nijedan značajan objekt, niti ugrožavaju integritet njemačko-ustaške obrane.
10. krajiška brigada zbog sloma u komunikaciji ne prelazi iz pričuve u napad, usprkos prijekoj potrebi da to učini. Nisu se pojavili ni tenkovi, ni topništvo. Do zore se partizani uz osjetne gubitke povlače na početne položaje. Do 21. rujna Njemci su izvršili koncentraciju snaga za konačan napad na partizansko splitsko područje. Zapovjednik druge oklopne armije, general Lothar Rendulic, izdaje zapovjed za napad. Time upućuje 15. gorski zbor pod generalom Luthersom da skrši partizanski otpor, spoji se sa opkoljenim postrojbama i zauzme Split. Glavni udar nanose 7. SS divizija i 92. motorizirana pukovnija sa istoka. Te snage su formirane u dvije grupacije. Grupu Hildebrand, koja nastupa pravcem Imotski, Lovreć, Cista, i grupu Bischoff na pravcu Imotski, Aržano, Vrpolje, Jabuka. Sa zapada nastupa 114. lovačka divizija i pravcem Drniš, Perković prema Trogiru i Drniš, Muć prema Sinju. Njima se pridružuju i kninski četnici. 5. ustaški zdrug vrši pritisak iz pravca Livna. U planu je zračni desant na dio Splitskog polja ispod Kučina kako bi se pohvatala viša partizanska zapovjedništva, ali do ostvarenja tog dijela operacije nije došlo. Napad kreće 22. rujna ujutro. Iako grupa Hildebrand nailazi na jak otpor prve proletarske brigade i drugih postrojbi Imotskog sektora, do sljedećeg dana se probija do Trilja. Prelazi Cetinu i formira mostobran, a umjesto srušenog mosta rijeku premošćuje pontonom. Grupa Bischoff dan poslije zauzima Grabijal i izbija na desni bok grupe Hildebrand. U intenzitetu borbi na Imotskom sektoru govori činjenica da su partizani srušili jedan njemački zrakoplov. Prva reakcija partizanskog zapovjedništva pod generalom Popovićem je pokušaj pružanja frontalnog otpora kako bi se dobilo vrijeme za povoljnije grupiranje snaga i moguću likvidaciju okruženja kod Dicma. Od toga se brzo odustaje zbog premoći protivnika i njegovog prodora preko Cetine. 23. rujna štab 4. operativne ZOE daje zapovjed o izvlačenju snaga. 114. lovačka divizija u napad kreće 24. rujna, kasneći zbog djelovanja partizana Kninskog sektora. Njeno nastupanje dodatno je otežalo situaciju za snage 4. operativne zone i suzilo prostor za izvlačenje. Prilikom napredovanja divizija Princ Eugen vrši cijeli niz ratnih zločina. Cilj je zastrašivanje stanovništva i odmazda prema onima koji se ne pokoravaju, pa je primjetno da se zločini često vrše tamo gdje je postrojba naišla na otpor i pretrpjela gubitke. Zapaljena su sela Jabuka i Grab, a slično je i u Trilju, Kukozovcu i na Bernazama. Uglavnom se masovno odvodi i strelja muško stanovništvo, ali u nekim prilikama stradavaju žene i djeca. Njemci ne brinu puno razlikama među lokalnim civilima, pa nije rijetkost da u njihovim represalijama stradaju pristaše ustaškog režima. Borbena skupina Mikels, bazirana na drugoj bojni 92. motorizirane pukovnije, kreće prema Dicmu i nakon 9 dana opsade deblokira skupinu Brajme. Nakon što je istog dana razbijena opsada Sinja, u grad stiže general Luthers kako bi nadzirao daljnji razvoj operacije. Tamo se vraća i ranjeni ministar Bulat na rehabilitaciju. Bojnik Diče sa svojim snagama ojačanim tenkovima iz sastava divizije odlazi prema Klisu. Na tom potezu njemačke snage nailaze na slab otpor, jer su partizani već u fazi izvlačenja. U povlačenju nastoji izvršiti što više rušenja prometnica, mostova i skladišta, kako bi otežali napredovanje Njemcima i smanjili njihov plijen. Nakon 14 dana borbe u okruženju, Petersenova grupa na Klisu deblokirana je od strane glavnih njemačkih snaga. Samo Petersenu je pripalo zapovjedništvo konačnog zauzimanja Splita. Snage ponovo dijeli u dvije grupe. Motoriziranom kolonom spušta se cestom i bez borbe ulazi u Solin. Pješačka kolona nakon kratkog okršaja zauzima područje Mravinac, gdje je donedavno bilo smješteno partizansko topništvo. Napredovanje Njemaca prati paljenje kuća, ubijanje civila i uzimanje taoca u Klisu, Kliskosi i Mravincima. Taoce će naknadno streljati na ulazu u Split. Petersen nakon ovladavanja Splitskim poljem pregrupira postrojbe u borbeni raspored prema Splitu. U tom trenutku ne zna da li ga očekuje bitka za sam grad, da li su partizani još uvijek prisutni i kakvo će biti držanje Talijana. Zato nastupa oprezno. 27. rujna jaka motorizirana kolona 7. SS divizije ulazi u Split i zauzima grad bez borbe.
Zadnje partizanske grupe napustile su Split dan ranije, slijedeći zapovjedi 4. operativne zone. Postrojbe iz neposredne obrane grada, 1. dalmatinska brigada i veći dio 4. dalmatinske splitske brigade, preko Kozjaka se prebacuju do Muća. Od tamo sa ostalim dijelovima nedavno formirane 9. dalmatinske divizije, kao i 4. krajiškom divizijom, napuštaju splitsko područje u pravcu Dinare. Šibenska i Trogirska brigada, koje su njemačkim prodorom odsječene od glavnog pravca povlačenja, izvlače se morskim putem i prebacuju na Šoltu i Brač. Posadni bataljon je zadnja partizanska postrojba u Splitu. Do posljednjeg trenutka izvlači vojni materijal. 2 dana nakon napuštanja grada, zajedno sa elementima 4. splitske brigade, vodi borbe oko Stobreča i Žrnovnice, radi omogućavanja povlačenja opreme iz bijega civila. 1. proleterska divizija prelazi Cetinu i odlazi prema Livnu. Njoj se pridružuje i bataljon Garibaldi. Neke manje postrojbe i civili prebacuju se brodovima na otoke koji su još uvijek slobodni. Njemci ulaskom u Split zatiču 8 do 9 tisuća talijanskih vojnika. Prema njima se odnose kao prema poraženim protivnicima ili uhvaćenim dezerterima koji se eventualno mogu iskupiti suradnju. General Salvatore Pelligra, zapovjednik talijanskih snaga u Splitu, kao i generali Fulcosi i Policardi su odvedeni na ispitivanje. Nakon toga ih zajedno sa ostalih 450 časnika odvode u Sinj. Tamo ih 29. rujna u dvorištu vojarne Bazana ispituje general Oberkamp. On procjenjuje njihova politička stajališta, zahtijeva od njih suradnju i odlučuje o njihovoj krivnji. Generali su odmah proglašeni glavnim krivcima. Streljani su prvi, već 1. listopada. Sljedećeg dana presude su donesene za još 46 časnika koji su streljani kraj Trilja. U takvim uvjetima dio časnika i manji dio vojnika pristaju uz Njemci. Oni su kamionima poslani za Mostar. Od preostalih 400 časnika, 141 ih i dalje odbija suradnju sa Njemcima. Oni su zajedno sa većinom od 8000 vojnika divizije Bergamo poslani u zarobljeničke logore u Poljskoj i Donjoj Saskoj. Do kraja rujna Njemci ostvaruju prvu fazu operacije Akse. Sve luke i velika većina obalne linije su u njihovim rukama. U sljedećoj fazi red dolazi na otoke. Do kraja njemačke operacije samo će Vis i Lastovo ostati pod partizanskom kontrolom. 15. gorski zbor uspio je razoružati i veći dio talijanskih snaga u svojoj zoni djelovanja. Pobjeda na splitskom području plaćena je relativno malom cijenom od 750 poginulih, ranjenih i nestalih vojnika. Njemci mogu biti zadovoljni svojim operativnim uspjehom, barem za sada zagospodarili su obalom Dalmacije. No snažno jačanje partizanskih snaga i njihova kontrola širokih područja u zaleđu već muti sliku dugoročnog vojnog uspjeha. Njemci su u napredovanju streljali oko 400 civila, pretežno muškaraca. Zapaljeno je oko 600 kuća. U zračnom bombardiranju Splita poginulo je još 100-tinjak građana. Partizanske gubitke u ovoj bitci je teško procijeniti. Dobrovoljci su stalno pristizali, a nove postrojbe su se formirale gotovo na dnevnoj bazi. Nije bilo puno mogućnosti za administraciju i zapise koji će ostati za povijest. Njemačka strana tvrdi da je poginulo 1200 partizana. Iako je brojka vjerojatno pretjerana, realistično je procijeniti da su ukupni partizanski gubici, koji uključuju mrtve, ranjene i nestale, višestruko veći od njemačkih. Partizanske postrojbe, pogotovo one koje su tek formirane, teško su se u frontalnim borbama nosile sa mnogo bolje uvježbanim, organiziranim i opremljenim Njemcima. To se najviše vidjelo u neuspjehu likvidacije utvrđenih njemačkih uporišta u Klisu, Dicmu i Sinju. No usprkos tome, mahom neiskusni partizani su dovoljno dugo zadržali njemački ratni stroj da stvore uvjete za krupan strateški uspjeh. U Dalmaciji je zapljenjen veliki ratni materijal, između ostalog i 110 topova, 30 tenkova i 200 teretnih vozila. Teška oprema je uglavnom brzo napuštena, jer nije mogla pratiti partizane po slabo prohodnom terenu. No velika količina streljačkog naoružanja i streljiva predstavljala je dragocjenu i dugoročnu pomoć. Važniji od materijala bili su ljudi. U rujnu 1943. u partizane je otišlo oko 20.000 Dalmatinki i Dalmatinaca. Split i okolno područje dali su 6.000 novih boraca. Od tog ljudstva formirati će se 11 novih brigada i popuniti neke stare. Većina novih boraca i postrojbi biti će objedinjena u 8. dalmatinski korpus, Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije, koji je formiran 7. listopada 1943. Korpus će u sljedećih godinu dana
višestruko ojačati po brojnosti, snazi i sposobnosti i predstavljati će udarnu snagu konačnog oslobođenja Dalmacije.